Zovem se Šemsa Gačić, diplomirani sam socijalni pedagog. Već skoro 7 godina radim u području socijalne zaštite, pomažući profesionalno osobe sa teškoćama u razvoju. Već od osnovnog obrazovanja, kada sam bila možda treći, četvrti razred, susrećem se po prvi put u razredu sa dječakom sa intelektualnim teškoćama i nekako mislim da je to ostalo u sjećanju kao neki već prvi odabir pravca mog profesionalnog usavršavanja, gdje sam sada svjesna, tada sam imala puno pitanja kako izgleda u društvu život jedne osobe sa invaliditetom. Pored tog profesionalnog smjera u tom nekom duhovnom angažmanu, vjerskom, posebno zadovoljstvo osjećam iz razloga što svjesni smo da su to posebno osobe sa intelektualnim teškoćama lica kod kojih se ne pišu loša djela, da su to, ako Bog da, genetski ptice, pripadnici i da njihovo prisustvo i na ovom svijetu je posebna čar. Pomagati drugome u svakom slučaju je nešto lijepo, a raditi sa osobama sa teškoćama u razvoju je zaista neka posebna energija. I nedavno kad sam razgovarala sa kolegicama s posla, okarakterisali su me kao ozbiljnu u radu sa ljudima, ali kada radim sa svojim korisnicima kažu da posebno drugačije ponašam i slobodnije, energičnije, s većom ljubavlju. A zašto to u stvari radim? Zato što osjećam povratnu informaciju, stvarno ne povratnu informaciju, nego prije svega s njihove strane osjećam tu pozitivnu energiju, a to je sve u stvari Božje davanje i u smislu našeg iskonske potrebe da se brinemo o drugome, kao što očekujemo se da se o nama brinu, tako da je to naša u svakom slučaju obaveza, ali unutarnje zadovoljstvo i u svakom slučaju očekujući i korist od toga i na onom svijetu. Kakav je status osoba sa invaliditetom bio u vrijeme poslanika alejhi selam, i otkrila sam fascinantne činjenice. Jedna od tih da je u to vrijeme poslanik alejhi selam tražio da osoba ima svog ličnog asistenta. Svaka osoba da ima svog ličnog asistenta. Vi samo malo istražite kako je stanje danas, pa ćete vidjeti da mi kaskamo danas jako puno u tome. Ja se nadam, mislim, to možda pozitivna kritika, da to osvijestimo i da mijenjamo. Prvenstveno sebe, jer ne možemo očekivati da nam nešto država ili neko drugi promijeni ako mi ne radimo na svom ličnom planu. A veliko zadovoljstvo ćemo pri tom sigurno garantujem vam osjećati.